Računaš na to lagano? Da, još kažeš da 500 eura svaki put kad ga ružim, ali pametan je on. Ček, šta je rekao 500 eura? Svaki put 500 eura kad ga ružim svaki put. To je rekao? Da. I šta, to je javno ili šta? Da, da, rekao, koga neću ga rušit. Znači, Plenka, on zna, na koga njega rušim, on se neće dignut. To je problem, onda će samo dobiti 500 eura. Ja. Daj mi reci, nije tajna koja će taktika biti. Ti se moraš bojati njegove čepine, on će sigurno forsirati stojku. S druge strane, ti ćeš vjerojatno ići na hrvanje. Šta spremate? Za... Pa povijaj ga, ta ta ta, bum, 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 i povijaj ga, šta ćeš? Pa taktika ono, pa mentalno jako dobro, biti ozbiljan, pasit se da ne dobit puno udarca, ako sa svakim borcem što manje udarca, biti daleko u distanci pa blisu njega, umorit ga, ukiselit ga i nek ti pokloni polu. Mm-hmm. To zna, vidio što čekam. Neću se ići njim namudrijat koji je bolji boksač. Nema šans. Ne zanima me to ono. Zašto bi ja igraj MMA? Pa nego igraj bare knuckle. Tam snima se tuče. Mm-hmm. Meni to nije za ono. Ja volim Hrvat, ja volim biti lijepim, sa lijepim na tebe. Da vidim, da se osjećam tvoj dah, kako umireš, kako polako ti... Život izlazi iz tebe. Treća runda kako umire. To volim ja. A daj mi reci šta sam ti pitat vezano, čak se pobjegla mi je misao, ali ću se sjetit odmah istu sekundu. Ti sam još pitat neke tehničke detalje za to. Ma nije ni bitno, idemo na... Gle, ja ne podcjenjujem. On je borac puno iskustva, borac koji se ne boji nikog, koji... Oni kaže on ima 60 mečeva, okej. Okay. Ali ja se natječem cijeli život u hrvanju, u natjecanje i u MMA. I ja znam šta treba, koji mi posao. Moj posao je povijedit. Moj posao je tam, napaviti ovu taktiku, raditi dobro, razmišljati, ću trenere i to. Ja znam da on nije bez veze, kako svi kažu možda opisno, on nije bez veze. On je dobar borac, trebam se pasit i trebam povijedit. Ja mi da mogu povijedit, ja sam ozbiljan i da mogu povijedit, samo trebam biti ozbiljan. Znam šta sam ti pitat. Da li si ga pratio u zadnjim mečevima i on je isto borio se i u protiv onog Rusa, borio se u Bernaklu, borio se protiv Truščeka ovdje, borio se u KSV-u. I realno govoreći nema neke rezultate u zadnjem. Pa nema, nema rezultate. Dosta poraza je upisao. Da, ne bori se on sa slavim borcima isto. Nekad se, on kaže jedan kupio pratelje, on je kupio 60 mečeva jer ima 40 mečeva sa kantama. Ali to on kupio sve isto borci, on ima skor njegov. Skor je lažni skor, to nije pravi skor ono. 40... Misliš da je lažni skor? Misliš ove... 40 pobjedaka ima. Pa jedni, vam reći, 7 pobjeda. Aha, misliš da su lakši sedam pobjeda. Sa 7 pobjeda mu dao ruku, rekao bi. To su prave pobjede. Okay. Ovi 35 pobjeda. Ne, razumijem, sad kužim. Tuko da se ja sa Šime, ajmo sad i ti borit. Evo,